Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na još jedan sat latinskog jezika. Ja sam Barbara Turin, a današnja video lekcija namijenjena je učenicima 7. razreda osnovne škole. A tema je latinizmi i koliko ih razumijemo. Dakle, nastavljamo s istom temom od prošloga tjedna, samo na drugom području. Kao i inače za praćenje video lekcije, dovoljno vam je da uza sebe imate bilježnicu iz latinskog jezika, olovku i mobitel da biste očitali QR kodove. Na početku sata određujemo i ishode, dakle što ćete moći nakon današnje video lekcije. Pa moći ćete imenovati materijale na kojima su drevni Rimljani pisali i kako su čuvali knjige. Moći ćete uočiti pravilno upotrebljavati i raščlanjivati riječi latinskog porijekla koje su ovaj put povezane s područjem jezika i informatike. I isto tako, razumjet ćete sadržaj, prevesti i analizirati prilagođeni latinski tekst o bibliotekama. Na početku imamo latinski tekst. Pročitat ćemo ga zajedno. In Italia et praecipue Romae bibliotecarum magna copia erat. In bibliotecis scripturae in membranis et hartis custodiuntur. Membranae non in pluteis custodiuntur, prae umida natura loci, sed in capsis. Poetae Romani in hartarum paginis multas tragoidias comoediasque etiam numerosa carmina scripserunt. Opera Graecorum auctorum in bibliotecis servabantur. Sada ste na redu vi. Možete zaustaviti video lekciju i pročitajte ovaj tekst na glas. Današnji tekst je dosta lagan, pa neće biti nikakvih problema odgovoriti na nekoliko pitanja vezana za sadržaj tog teksta. Prvo pitanje je u kojem gradu u Italiji je bilo puno knjižnica, mnoštvo knjižnica. Kaže, praecipue Romae. Osobito u Rimu, tako je. Na kojim materijalima su se očuvali spisi u rimskim knjižnicama? Kaže, in membranis et hartis custodiuntur. Dakle, čuvali su se, odnosno čuvaju se, in membranis, na membranama, misli se koži, et hartis i na papiru, tako je. Zašto se pergament, koža, ne čuva u podzemnim spremnicima? Ta riječ još znači i bunar. Praj umida natura loki. Zbog čega? Zbog važne prirode tog mjesta. Dakle, ti podrumi, podzemni spremnici ili bunari su jako važni, pa se koža tamo ne čuva. Gdje se onda čuvaju pergamenti, odnosno koža ili membrana? Sed in capsis. U nekakvim kutijama, je tako, spremnicima. Što su sve Rimljani pisali na papiru? Odgovor je multas tragoidias comoediasque etiam numerosa carmina. Dakle, mnogo tragedija, komedija i isto tako veliki broj čega? Carmina. Pjesama, tako je. Čija su se još djela čuvala u bibliotekama? Kaže, opera Graecorum auctorum, djela grčkih autora. Vidite, tekst stvarno nije bio težak. Jako ste dobro odgovorili na pitanja. Danas ćemo isto malo vježbati analizu latinske rečenice. Imamo rečenicu iz teksta opera Graecorum auctorum in bibliotecis servabantur. Prvo ćemo naći predikat. Gdje je? Servabantur, tako je. Ovaj put ćemo dodati i vrste riječi s kategorijama, to je glagol u trećem licu plurala indikativa imperfekta pasivnog. Gdje je subjekt ovdje? Dakle, što je to bilo čuvano? Opera, tako je, to je imenica u kojem padežu. Mora biti u nominativu jer je subjekt u nominativu, a ovo je nominativ plurala. E sada idemo vidjeti gdje su to bila čuvana ta djela. U bibliotekama, pa je to priložna oznaka mjesta. Naravno da se sastoji od in, to je prijedlog, a onda nakon toga je imenica u kojem padeš u bibliotekis, ablativ u plurala, tako je. I ostalo nam je sada graecorum auctorum. I jedna i druga riječ su u genitivu, i to genitivu plurala, pa koja od njih je imenica koja će onda biti imenski atribut na opera? Auctorum, tako je, to je imenski atribut na opera. Rekli smo imenica u genitivu plurala.
Agrekorum je n auktorum, onda što? Pridjevski atribut, tako je. I onda je to naravno po vrsti riječi pridjev u genitivu plurala, tako je. I sada možemo naravno i prevesti ovu rečenicu. Servabantur, bili su čuvani, odnosno bila su čuvana, što? Opera. Dijela, čija dijela? Grekorum auktorum, grčkih autora, i to gdje? U bibliotekama. Dakle, dijela grčkih autora su se čuvala ili su bila čuvana u bibliotekama. Budući da znate što su latinizmi, vrijeme je da odmah krenete na igru, odnosno na vježbu. Ovaj QR kod i ova poveznica bitli latinizmi minus gramatika odvešće vas na igru koju sam vam sastavila, odnosno na tekst koji se tematski bavi gramatikom, i tamo ćete trebati ubaciti latinizme i vidjet ćete da vi, zahvaljujući latinskoj gramatici, odnosno gramatici jezika uopće, znate već jako puno latinizama. Uživajte! Rekli smo da se današnji latinizmi tiču područja jezika, gramatike i informatike. Već smo neke latinizme kroz vježbu prethodnu što se tiču gramatike i prošli. Idemo još neke upoznati. Temporalan, odnosno temporalne rečenice, su vremenske rečenice i dolaze od latinske riječi tempus, temporis, neutrum, što znači vrijeme. Postoje i kauzalne rečenice, kauzalan, uzročan. Uzročne rečenice zašto su kauzalne? Zato što je kausa, kausa je femininum, uzrok. Postoje i koncesivne rečenice. Dolazi, evo, i tu riječ koncesija u obzir. Dolaze od latinskog glagola concedo, concedere, dopustiti, dozvoliti, ustupiti. Pa su koncesivne rečenice dopusne rečenice. Vi već znate da je singular u stvari jednina i znate da dolazi od latinske riječi singulare, singulare, pa znate i plural, plurales, plurale. Samo da osvijestimo nešto što redovito koristimo, a evo dolazi iz latinskog jezika. Imamo i riječ atribut koju koristimo kao službu riječi u rečenici, pridjevski ili imenski atribut. Dolazi od latinskog glagola atribuo, atribuere, dodijeliti. Dakle, vi ste atribut dodijelili nekoj imenici. Imate i predikat kao službu, je tako? Dolazi od latinskog glagola praedico, praedicare, javno obznaniti, najaviti. Ali imate i subjekt, je tako? E, on dolazi od glagola subicio, subicere, subjeki, subjektum, nešto položiti pored ili ispod. E, sada idemo malo na informatiku. Vaša računala sigurno imaju i vaši mobiteli jako puno memorije, odnosno pamćenja. Dolaze od latinske riječi memoria, memoria femininum, što i znači pamćenje. Kompjuter koristimo svi svakodnevno, dolazi od latinskog glagola ovaj naziv computa, computare, što znači zbrajati, pa čak i u engleskom imate compute. Virtualan isto dolazi od latinskog, dolazi od ove riječi virtus, virtutis femininum, što znači vrlina ili muževnost. Kasnije latinski isto ima i pridjev virtualis, virtuale. Zatim imamo monitor, isto ga redovito koristimo, dolazi od latinske riječi monitor, monitoris, maskulinum. E, to je onaj koji opominje, jer dolazi od glagola moneo, monere, opominjati. Imamo i komunikaciju, komuniko, komunikare, razmjenjivati, razmjenjivati informacije je u stvari komunicirati. Mobitel je nešto što prenosimo non stop, a dolazi od latinske riječi mobilis, mobile, a znači pokretan, pokretljiv. Internet nije riječ koja u cijelosti je porijeklom latinska, ovaj net nije, međutim je prijedlog inter, koji znači između. Tablet je nešto što isto svakodnevno koristimo, a dolazi od latinske riječi tabula, tabula i femininum, što znači pločica, pločica po kojoj su Rimljani pisali, pogotovo oni manji školarci. I danas je jako u upotrebi, evo stavila sam vam ovaj engleski naziv stylus, kada imate tablet, neki vole upravo po tabletu pisati stilusom,
a to je u stvari pisaljka, stilus stili maskulinum. Ona ima izgled kao i današnje olovke. Većinom zašiljena je na kraju, na jednom kraju, a na drugom kraju je onako stanjena, tako da možete izgladiti vosak u koji ste utisnuli neka slova ako ste pogriješili. Jedan kratak zadatak za vas sada. Odaberite minimalno 5 latinizama s prethodnog popisa i sastavite jedan kratak tekst na hrvatskom jeziku. I približavamo se kraju današnje video lekcije. Postavit ću vam nekoliko pitanja na koja ćete pokušati usmeno odgovoriti i ukoliko ne znate odgovore na neka od tih pitanja, vratite se na početak video lekcije. Prvo pitanje je na koja dva materijala se pisalo u starome Rimu. Drugo, koji latinizam dolazi od riječi tempus temporis neutrum? Treće, koji latinizmi u hrvatskom ili u nekom stranom jeziku dolaze od riječi inter? Četvrto, nabrojite 5 riječi u gramatici koje potječu iz latinskog jezika. I posljednje 5. pitanje, sjetite se teksta. Zašto su se pergamenti čuvali u kutijama? I došlo je vrijeme za zadavanje domaće zadaće. Prvo što ćete napraviti jest prevesti tekst početka današnje video lekcije. Kratak je i vrlo jednostavan, pa nećete imati problema s tim. Prevedite i objasnite latinske izreke, lapsus lingve i lapsus calami. I za kraj pronađite latinske riječi od kojih dolaze hrvatske riječi legenda, elativ, kalkulator. I podsjetnik za sve vas. Detaljnije informacije o sadržajima koji su obrađeni u današnjoj video lekciji, kao i dodatne primjere za vježbu, možete dobiti od svojih nastavnika ili nastavnica. To je to za danas. Sve vas lijepo pozdravljam, do neke sljedeće video lekcije.